Ali nisu si Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije. Dobro došli u još jednu pripremnu emisiju sa Jaruna iz župe Svete Mati Slobode gdje pratimo naše izbođače kako se pripremaju za predstojeći nastup u subotu 4. lipnja na stadionu Maksimir. I ovoga puta imam sreću i zadovoljstvo pozdraviti dvije dame, to su dvije udane žene sa djecom, gdje ćemo malo pričati o tome koliko je važno zapravo da i obitelji budu zajedno na okupu, a posebno tada u Maksimiru 4. lipnja kada su sve obitelji dobro došle na, na stadion i na sami koncert. Evo, prvo pozdrav na tebe, Kornelija. Palić, Papa Fava, jesam točno, dobro izgovorio, jesam. E, pozdrav I pozdrav tebi, Marina Matošević. Dobro, dobro došli u, u ovu emisiju. Evo, za početak, kako se pripremate za prestojeći koncert? To nas svi pitaju i tako je teško odgovoriti na to pitanje zato što je priprema na više fronti. Je pa baš zato. Kako je s mužem? Kako je s djecom? Pa pitajte muža. <laughs> Gledajte, nije jednostavno definitivno izaći samo u svojoj glavi nije jednostavno. pomisliti da ćemo za par dana izaći pred 50.000 ljudi i imati tako veliku jednu odgovornost pa je samim time i možda malo i stres, nervoza pojačana, ali definitivno ono što je bitno da smo u molitvi i da to tako i ostane, kao i uvijek. Da pokušamo sačuvati taj nekakav mir, razgovaramo, dijelimo te neke sitne nervozice, zajedno zagrljaj, molitva. Mislim da je to apsolutno najvažnije da to tako treba biti inače, a pogotovo u ovakvim nekako bitnim danima. Je li kod, kod tebe, Marina, slična situacija? Pa sve, Muž sa djecom, kako to bude? Pa kod nas je malo problem jer smo mi oboje uključeni u ovaj događaj na Maksimiru. Tako da ove probe dugotrajne ovaj zadnji tjedan malo iziskuju izostanak iz kuće na dulje vremena. Tako da već i djeca, evo danas su me opet pitali, opet imate probu, opet idete. Ali nekako, evo, mislim da i oni su svjesni da, da je to jedna velika stvar i da je to normalno, da to ide uz to. Isto tako pripremamo se već dulje vrijeme ovom molitvenom pozadinom, duhovnom pozadinom, što u osobnoj molitvi, što evo uz podršku naše molitvene zajednice Dobri Pastir, a vjerujem evo i svih onih koji su uključeni u, u molitvu već par mjeseci unazad i hvala svima koji nas podržavaju na taj način. E, malo smo imali probe unutar samog benda, dogovor aranžmana i evo sad su ove zadnje pripreme počele, tako da je ovaj tjedan malo intenzivnije, ali evo, Bogu hvala, velika je to stvar. Tako da vjerujem da nekako možda čak i svi mi koji jesmo u duhovnoj glazbi već dulje vremena, da nas Bog već jedno dulje vrijeme priprema možda za, za sve to što nekako predstavlja jedno služenje njemu i proslavu njegovog imena. Je li lakše možda u nekakvoj, ajmo reći, intimnijoj atmosferi ipak svirati, pjevati ili ovako pred 50.000 ljudi? Pa, ja uvijek imam stav da bi trebalo biti isto, da bi stav našeg srca trebao biti isti bez obzira jel pjevam doma u samoći svoje sobe ili u svojoj osobnoj moliti dok se tuširam ili dok kuham ručak ili pred mnogo ljudi. Ali ipak postoji, naravno, nikome nije sve stati pred tolike ljude i naravno da to možda predstavlja jednu otežavajuću okolnost kad razmišljaš o tome i, i postoji nekakva i trema i napetost, ali ja mislim da to je čak normalno i da bi bilo čudno da toga nema jer smo svi ljudi i jer to znači samo da nam je stalo do toga. Mm. Ali ono što je kod mene nekako u tim situacijama najbitnije e, opet ići u taj osobni odnos s gospodinom i tu tražiti mir. Ponekad je to mač jer mnogi ljudi to shvaćaju kao nekakvu prepreku. A ja opet vidim da, Bože, ako me ti zoveš na nešto, znam da neće biti lako. I to je jedna od stvari koju ja onda uzimam u tom slučaju kao jedan znak. <laughs> Bože, znam da je ovo tvoje dijelo nije mi lako i ja bih radije, radije, ono, možda negdje drugdje otišla i radije bi možda bila u publici dolje i uživala i ne razmišljala kako ću sad stati gore. Ali evo, ako znam da me Bog na to zove, onda nekako vjerujem njemu i kažem Bože, ti me kroz to provedi kako god znaš. Da, pa vjerujem da, da je stresno i, i teško, ali opet ja mislim da i suprug i to što on pjeva skupa s tobom ti može i pomoći imati vjerojatno i zajedničke molitve, jel? Pa e, to puno znači, apsolutno, i za jedan brak, i za jedan odnos i podršku osobe koja ti je nekako najbliža cijeli život, tako da ja sam stvarno sretna što smo mi zajedno u cijeloj toj priči i u tom životu s Bogom i u molitvenoj zajednici i u ovoj duhovnoj glazbi i od početka smo nekako ono, na tom nekom zajedničkom putu, tako da definitivno mi je drago da smo zajedno i ovdje i molimo zajedno i možda je to nekako još jedna stvar koja je dobra što smo jedno drugom isto malo i kritičari i iskreni smo pa onda se neki put i raziđemo. Evo ovaj put kad smo se dogovarali isto oko nekih aranžmana, on bi jedno, ja ne bi, ja bi možda drugačije. <laughs> pa se tu mi raziđemo, ali dobro, onda opet nekako kao band se zajedno dogovorimo. A I... tko daje konačnu riječ, odluku? Pa čak ne bih rekla da postoji kod nas nekakav šef. Evo, zadnji put kad smo snimali spot čak je bio problem jer se isto nismo mogli dogovoriti oko neke finalizacije uh, videa. Uh, I onda je uh, Ivan Crnjak koji nam je radio video, dobro, neko mora reći, neko mora biti šef. Ne? Onda se rekla, zapravo kod nas nema šefa, mi nekako stvarno uspjevamo zajedno to dogovoriti tako da smo i tada uh, i ja mislim da je to isto jedan znak da nas gospodin vodi i da čini da rastemo jer mislim da je to isto jako bitno kad ljudi zajedno rade normalno je da nisu uvijek na istoj valnoj duljini da različito razmišljaju ali kad radiš s gospodinom onda taj jedan duh zajedništva jedinstva za koji stalno molimo jer čim nas ima više, uvijek je nekako teže možda donijeti neke odluke. Vidiš mm. da duh djeluje. Da, ali bitno da na kraju se duh ipak pokaže baš kroz to zajedništvo da je s vama i, i da prati čitavu stvar. Kornelija, e, kako je stvar kod tebe? Čini mi se da je tebi muž glazbenik zapravo. Ja? Je, muž je glazbenik. On e, svira tamburu već od malena. <laughs> ne znam sad ni sama koliko dugo. E, tako da on isto razumije Pardon. Znači isto razumije taj jedan moment izlaska pred ljude. Ja baš e, sam neki dan komentirala s njim, molim te, shvati me. E, velika je to stvar. Ja sam radila njegov posao, ali on nikad nije e, imao takav nekakav e, možda tu odgovornost da s duhovno, duhovnom glazbom nastupa. Svaka, svaki nastup je odgovornost, svaka glazba donosi svoje i u svjetovnoj glazbi tvoja odgovornost je zabaviti ljude, a u duhovnoj glazbi je tvoja odgovornost približiti ljude Bogu. I samim time u duhovnoj glazbi definitivno više napast ima automatski je sve nekako puno teže, zahtjevnije, a s druge strane i milostnije. I on, ja njemu to onda znam naglasiti i kažem, gledaj, ja razumijem tvoj posao i ti probaj mene shvatiti jer je meni sad teško i duhovno, jel? I onda, kad, kad mu tako po stvari postavim, on, on, ono, mi, apsolutno me i razumije u tome i podrži me u što mi, to, što mi je apsolutno važno. Nekad mi žene znamo biti i emocionalnije, opterećenije, onda nam je jako važno da, da, nas muž tu podrži. Ja sad slušam kako je to zapravo lijepo. Ja bi voljela da moj muž isto sa mnom bude u ovome, ali nek, na mislim, nikad, ne znam, možda ćemo po vašem primjeru. Tako da... Um, interesantno je to kako Bog spaja i kako djeluje kroz ljude. Eto. Mm -hmm. Marina, je li tvoja djeca isto slušaju tu glazbu ili već pjevaju ili nastupaju ili imaju, jel su pokušali ići vašim putem na neki pa način. Pa osjećam da postoje različite faze. Ono kad su skroz mali, onda im je to sve super, pjevaju, sviraju po loncima, kantama, čemu god, pa onda im i kupiš one nekakve priručne instrumente, sav si sretan ono jer idu tvojim putem, onda dođe nekakva faza kad malo bude nekakvog zasićenja, možda i zato što smo mi stalno u tome, pa i njima to ono, nije toliko zanimljivo. I onda dođu, ne znam, djeca susjeda ili ne, nekih ljudi koji nisu toliko možda neki veliki praktični vjernici i oni su oduševljeni vašim pjevanjem, sviranjem vaša djeca, ono kao njima je to sve normalno ništa posebno, pa si onda malo tu i razočaran. Ali nekako to Bog izvede sve na, na pravi put i ja vjerujem da sve ono što smo mi sijali pod navodnicima u njih od početka, još dok su u Trbuhu bili, sjetim se, onih sound drumova, probi, glasnih, glasne glazbe, zvučnika, svega i mislim si, Bože, ono o čemu su djeca izložena od, od rane dobi, ali zapravo ostane to u njima i vidiš da na kraju čak i možda ako i ne priznaju, da im je drago i da vole. Dvije curice idu u glazbenu školu, tako da pomalo sviraju, a vidjet ćemo. Evo, sad su u toj dobi, barem polovica njih, kad se malo odlučuju šta će dalje, kuće dalje, pa ćemo vidjeti. Ja se nadam evo, stvarno da će biti potaknuti i krenuti našim stopama. Voljela bi to i molim za to. Pa da, lijepo je to. Tvoje djeca su još pre mala da, da bi djece mogla vidjeti? Tvoje su mala. Oni imaju 6, 4 i 3 godine. Tako da su oni sad u ovoj fazi uh, lupanja po loncima još uvijek. <laughs> uh, ali isto sam primijetila da, obzirom da smo i, i suprug i ja u glazbi, da im to nije tako nešto što ih toliko želi. Baš zato što stalno, mi stalno pijemo. Meni, meni djeca znaju reći, mama ti se stalno dereš. Ti <laughs> se <laughs> stalno glasno pjevaš. <laughs> Tako da je vjerojatno njima to toliko prirodno da ne razmišljaju toliko o tome. Ali definitivno da vole i da imaju sluha i da su talentirani. Um, ali ja sam nekako u srcu odlučila da, da neću stvarati pritisak. Um, naravno da bi mi bilo žao da ovaj, se ne bavi barem jedno djete glazbom. Ali to, to mislim da bi oni trebali sami osjetiti tu ljubav. Uh, i, i krenut nekako tim putem da ono baš su sretni time, a i uz putu otkrivati nekakve druge talente koje bi im sigurno možda jednog dana i u glazbi pomagali, tako da evo, da, teći, da, vidjet ćemo. Da, da. Nije, lijep, lijepo mi je ovo slušati i vjerujem da će i sama djeca profitirati od toga što vi živite ovakvim stilom života. A s druge strane čini mi se Marina da ste i teta u vrtiću, je li tako? I to u katoličkom vrtiću? Bila sam, 15 godina sam mm -hmm. radila u struci, a onda sam uzela prije tri godine ovaj status roditelj i tako da sam sada kod kuće. Mm -hmm. um, iako, evo, po svim nekim mojim postupcima, reakcijama, ponašanju, mislim da se uvijek vidi da sam te u vrtiću, u bendu me stalno zezaju, čim ja počnem nešto slagat, reda radit, komentirat, ovo nije ovo, treba ovako, onda odmah kreću očima ono jer vidi ste tu ta moja pozadina, ali Bogu hvala što sad. A kako je to bilo rad u katoličkom vrtiću? Jeste imali nekakav specifičan program ili bilo možda nekakav glazbeni program tamo isto? Pa ja sam jako sretna što sam radila i to evo odmah od početka u našem susjedstvu kod časnih sestara Dominikanki u dječjem vrtiću Blažena Hozana. To je jedna posebna priča, kolektiv, način rada, to nije vrtić koji je izoliran od svijeta. Da pače, u tom vrtiću imate i djecu rastavljenih roditelja i roditelja koji nisu čak vjernici. Zašto žele upisati djete u takav vrtić ne znam, ali imamo takvih situacija. Tako da zapravo kao i svaki drugi otprilike barem jednim dijelom, jel, većina ja vjerujem da jesu vjernici i ljudi kojima je zaista to bitno. Ja sam uvijek nastojala u svoj rad utkati i duhovnu glazbu i ovaj način razmišljanja i stavova i, i, i mog nekakvog odnosa i s Bogom i sa ljudima oko sebe. Tako da definitivno je to bio jedan veliki dio mog rada u Vrtiću. A evo, često i ova duhovna glazba i ove pjesme koje dan danas pjevam. Sam pjevala s njima i u Vrtiću, tako da... Uh, baš mi je to bilo onako jedno lijepo razdoblje moram priznati A ja bi se uključila samo mislim da je jako važno ne isključivati duhovnu glazbu od uh, svakidašnjeg života i to što marina kaže da je uključiti uh, kroz svoj rad duhovnu glazbu i u društvu. Ja sam sad zapravo fascinirana kako mladi zapravo vole duhovnu glazbu slušati. Samo im treba, treba omogućiti vrijeme i mjesto da se na kraju krajeva i bude nekakvih zabava s duhovnom glazbom. Zašto bi ovaj, bila samo svjetovna glazba? Duhovna glazba je jako narasla kvalitetnom produkcijom. Mislim da se trebaju te mogućnosti proširiti da djeca odnosno mladi da, da imaju um, kad doći i na zabavu gdje će se i duhovna glazba slušati. Ja sam svoje dobno radila i kao mentor, kao vokalni mentor. Mi smo u svojim programima, Ivana, uh, i Martina, Ivana Husar i Martina Tomčić, Đorđe je isto radila, Tamo uh, mi smo uključivali duhovnu glazbu u taj program i ljudi su nerijetko ostali oduševljeni s tim i sa duhovnom glazbom, pogotovo kad bi se radi, ra, radili nekakvi vokalni aranžmani, zborski pa gospel, ja mislim da tu nema ono nešto što se može to nadmašiti. Da, pa zapravo sve više ima i takve glazbe s koju se bez problema može i plesati i, i zabavljati. Tako a s druge strane eto tvoj duh neće patiti na neki način, da, što? Kao, kao u nekim drugim situacijama. Samo možda ne znam kako bi to zvučalo, neki katolički diskon napraviti ili, ili nešto a, slično. Nedavno smo baš, pet, Petar, i ja, Petar Buljan i ja smo nedavno baš imali, e, pjevali smo na nekakvom eventu, ajmo to tako reći, katoličkom, e, gdje smo svirali duhovnu glazbu, imali smo jedan set od sat vremena, nakon toga je DJ puštao duhovnu glazbu. Mladi su fascinantno tako dobro reagirali. Ja uopće zapravo nisam kužila razliku. Da, pa Radost je radost. Da, da, da. Evo, Marina Bože, Slava Band, koliko već godina postoji zapravo? A bolje da ne pričamo o <laughs> <laughs> Pa evo, mi smo nekako počeli zajedno na župi. Najprije kao jedna mala, tako je, to je bila župa Krista Kralja u Trnju, kao jedna mala molitvena zajednica skupina mladih i tako smo nekako počeli pjevati. I onda smo negdje tamo od 94. pete počeli tako prvo u Svetoj Katarini, Božišni nekakav koncert, pa Uskrs fest i tako je to nekako krenulo. Tako da evo, tamo negdje ta druga polovica 90-ih, tada smo počeli još kao klinci, osnovna srednja škola, još smo bili totalno ono, um, niti u glazbenom nekom smislu, niti u duhovnom isklesani, ali to su bili neki naši početci. I onda nas je evo nekako gospodin vodio i činio da rastemo polako. Da, bili ste na, na prvom koncertu progle Srcem u Hipocentru i niste nastupili do, do sada, do, do Maksimira. Je, je bilo teško <laughs> <Prvi i zadnji. laughs> teško izdržati taj period ovaj suše. <laughs> pa da, e, ja moram priznati evo, um, Nemojte, ne bih voljela da ovo krivo zazvuči. Jako mi je drago što sam dio ove, ove priče i Božja Slava Ben što je dio ove priče na Maksimiru ali ponekad zaista čovjek jer smo jako aktivni i u našoj molitvenoj zajednici i privatno i jednostavno dani tako brzo idu, nizaju, nizaju se aktivnosti i u jednom trenu čovjek se zapita šta mi je ovo trebalo, trebalo jer toliko toga ima. I onda još kad se skupi malo ovog stresa i napetosti, kako će to biti, hoću li ja to uspjeti dobro odraditi. Bože, evo, stvarno želim da se ti proslaviš, ali želim da i dobro zvuči i da bude sve dobro. Ono, da, da, da nekako dobro to i uvježbamo. I, i onda tako čovjeku dođe ta pomisa, ono, stvarno, kao što sam rekla, ono, nije, ne bi li bilo bolje biti negdje u publici. Ali evo, hvala Bogu, ja se radujem. Zbilja, budući da smo mi rano počeli, u ono vrijeme kad je ovakva glazba bila još dosta i nepoznata i ne baš dobro došla u svim našim crkvenim krugovima, nažalost moram to reći. Tako da sve ove godine gledajući kako to raste, kako napreduje, kako se množe broj ljudi, što je rekla Konelija, koji sluša ovu glazbu, a i oni koji izvode ovu glazbu, opće ta riječ izvode, a lajmo reći pjevaju i na taj način evo, slave Boga, um, baš me to raduje. I to je samo dokaz onoga što ja stalno, stalno ponavljam i već sam valjda dosadna u svakom intervju to kažem. E, u, u čitavoj povijesti čovječanstva se vidi koliko glazba ima snažan utjecaj na čovjeka a kamoli tek onda duhovna glazba iza koje stoji jedna duhovna pozadina i još kad je to glazba koja stvarno je napisana barem znači, u autorskom smislu od ljudi koji su imali to iskustvo živog boga u svom životu to jednostavno dira ljude to mijenja živote i ona naša stara pjesma je dvostruka molitva. Ako uzmemo i to, onda definitivno duhovna glazba ima jednu veliku, veliku snagu. I zato mi je drago što postoje ovakve stvari koje neću reći promoviraju našu duhovnu glazbu, nego koje stvarno čine da se prvo proslavlja Bog, a onda i daju prostor evangelizaciji. Da se dođe do onih ljudi koji su daleko, a na ovaj način ih možemo dotaknuti. I većina ljudi evo, koja nama daje neku povratnu informaciju, koji dolaze na susrete ili molitvene zajednice ili ovakve događaje, kažu to slavljenje, ta glazba, to je, to je prvo što me dotaknulo. Tu se srce počelo otvarati, tu se nešto počelo mijenjati i onda zapravo gospodin dolazi i čini velike stvari. Kornelija, vi ste sestre, skupa nastupate, ali ovog puta jedne sestre nema, jel? Da, zbog čega? Na, a rodila je. je rodila. Ne možemo reći nažalost. Stvarno <laughs> nije nažalost. Rodila da, radost, nam se na još radost. jedna nečakinja, e, e, Marija, na dan e, Marije Pomoćnice Kršćana. Tako da ono, do zadnjeg smo bili u napetosti, baš smo večer prije pričale, pa ah, dobro, možda možeš pitati doktora da, vidi koliko još možeš izdržati, I ako je realno to stvarno ne možeš procijeniti. I ona kaže meni, joj daj, Kornelija, zaboravi. <laughs> Neću jednostavno to uspjet uh, iznijeti. I tako da Bogu hvala, došla nam je Marija. Malo će nam Elizabeta uh, falit uh, na nastupu. Um, ona ipak donese tu jednu širinu što se tiče profesionalnog i duhovnog. Definitivno ona će nas popratiti molitvom. Evo, ne znam, naučili smo raditi zajedno u raznoraznim kombinacijama, tako da nam to snaći ćemo se, definitivno, to mi se uvijek dobro snalazimo, ali ovaj, nekako ta sigurnost da smo sve četiri tu, to nam je ono kao, to je to. Tako da. Je to je punina neka. To je baš punina. Ono, možemo i duhovno i, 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 i profesionalno neke stvari odraditi. Ali dobro, mislim, Bog nas je nagradio s još jednim životom, mislim da je to apsolutno razlog za slavlje. Dodatno i tak, tako smo bogate zapravo. Ono, mi nismo ni svjesne koliko smo bogate. Koliko... U natrag šest godina u našoj obitelji je ono sedam novih života. Mislim da većih plodova stvarno ne može biti. Je da je to malo napeto u smislu um, stalno je neki novi, neka nova osoba, neka nikako da se prilagodimo do kraja ali kad malo staneš sa strane i gledaš i vidiš koje stvarno blagoslove ti gospodin stavlja u život mi možeš biti samo zahvalan i sretan mene uvijek to zanima obično mislim imam ja dvije sestre i znam da nisu one uvijek super i dobre se vi znate svađat kako ne pa je, ne znam, li vi poznate braću i sestru da se svađaju? <laughs> pa da, ali evo, posljedno sad nastupate zajedno, puno ste zajedno, možda to stvori isto jednu određenu napetost. Ovako. Kako onda uh, uspijete to riješiti? Uh, uh, ono što se događa u zadnjih par godina u našim odnosima je to da postajemo uh, zrelije. Prvenstveno zrelije. Mi smo jako puno nas, nastupale zajedno i kao lidvokali i kao bekokali i u razno raznim kombinacijama i sigurno prije nam je bilo puno teže jer smo bilo, em smo bile mlađe, em su veliki zadaci bili pred nama i velike odgovornosti. Sad kako vrijeme odmiče mi stvarno, možda se nekom događa da tek sad doživljava nekakve sukobe, nekakve razmirice, zato što ljudi nisu bili u tako možda velikim projektima, ali nama je sad sve veći i veći gušt. Zapravo se toliko sad dobro... Uh, razumijemo i uh, toliko dobro funkcioniramo da mislim da nam zapravo nikad nije ovaj bilo, bilo lakše neke stvari dogovoriti i zapravo smo jako zahvalni baš mislim to je kao tabu tema sestre braće se svađaju to je najnormalnija stvar ali u ovakvim projektima, ovakvim stvarima je zapravo to velika smetnja. Tako da smo mi trenutno baš u jednom milosnom i blagoslovnom uh, periodu, di, di se stvarno jako dobro razumijemo di smo i kvalitetom dosta slične i baš nam je evo gušt i radujemo se, jako se radujemo. E pa to je, to je lijepo, to je isto jedna lijepa poruka koju možemo postati ljudima da vide normalno je svađat se, normalno imati razmjice i ti si marina rekla i muža ne možeš se uvijek slagati. Ali bitno je da imate isti cilj, da idete do kraja. Tako je, pardon, prekinut ću te. Mislim da je jako važno uh, biti svje, bit svjestan da moraš pružiti tu ruku pomirenja. I biti iskren i autentičan. Znači, ako je netko u, u pravu ili u krivu, to treba izgovoriti. I samo zagrlje, oprosti, mislim da su to vrlo jednostavne stvari. Zapravo. I, pa to kako bi to teta u vrtiću rekla, o, svoj... evo, sve, sve sam tamo... Pa Bog, Bog nas zato i stavlja zajedno. Kako Aj, izvoli, ćeš, ćeš naučiti biti strpljiv? Neće Bog reći, o, evo ga, ti si sad strpljiv, nego će ti dati jednu osobu uz koju ćeš se naučiti onda malo strpljenju e, i ljubavi, poniznost, i poniznosti, krotkosti, blagosti i tako dalje. Tako da imamo jedni druge da bi mogli rasti i učiti. Da, nije to. niko gotov proizvod. U da. tom se radi. Ono, obratio si se, doživio si nešto i sad nemaš problema. Da. I tamo kad misliš da si, e sad sam taman, ide novo obraćenje. Sva, svaki dan je zapravo prilika Cilatno za novo obraćenje. Evo, bilo mi jako drago što ste došli gostovati u našu emisiju i nadam se da je i gledateljima bilo zanimljivo čuti malo jednu obiteljsku perspektivu ovih svih probi i glazbenog svijeta i duhovnog svijeta. Samo za kraj, evo, što bi poručili gledateljima i svima onima koji možda još nisu nabavili ulaznice, ali bi mogli u zadnji čas i doći na stadion, zbog čega da dođu pogledati ovaj koncert? Pa mislim da... Uh, nije toliko komplicirano. Ovo je, ja mislim, možda prvi, prvi koncert ovako u ovom dijelu Europe. E, Nadamo se da neće ostati jedini. pedeset tisuća ljudi, nije mala stvar. E, definitivno, da ne pjevam, sigurno, sigurno sam da bi kupila ulaznice i sebi i za cijelu svoju rodbinu. E, dođite, nek, dođite, povedite djecu, prijatelje, rodbinu, susjede, koga god. Mislim da je to definitivno... Uh, jedan veliki i važan koncert koji Hrvatska zaslužuje i da, vam, da im ne bude žao jednog dana, ja bi definitivno na, na mjestu svih gledatelja i slušatelja uh, kupila karte i došla s djecom. Evo, super. S djecom isto. Jeste čuli? <laughs> <S djecom>. dekice, <laughs> da, Marina. to se već više puta ponovilo, dekice, hrana, sve možete ponijeti <laughs> i dođete. To, to, to. Dođite na piknik. Pa ja mislim da je ovo jedan povijesni događaj i da je zbilja velika šteta i velika žalost za sve one, a nadam se da ih će ih biti jako, jako malo koji imaju neodgodive obaveze koji će propustiti ovo. Zaista bi bilo šteta jednog dana ne pričati svojim unucima. <laughs> Bio sam tog dana na Maksimiru. Jedno veliko zajedništvo svih nas koji imamo isti cilj, koji imamo istu želju, slaviti gospodina, služiti njemu i pronijeti radosnu vijest. A ako ništa drugo, barem u ovom našem gradu, u ovoj našoj zemlji, u našem narodu, mislim da nam je to veliki cilj i da je ovo jedna velika prilika da budemo zajedno u molitvi, u slavljenju. Ovo je više od koncerta. Ovdje morate biti, kupite ulaznicu ako još niste, kupite nekome za poklon, iznenadite nekoga i dođite svi. Budimo zajedno u ovome. Tako je budimo zajedno. A i vi dragi gledatelji, dođite, podržite ovaj koncert, dođite slaviti, častiti gospodina, dođite se dobro provesti ako ništa drugo. Od 4. lipnja u Maksimiru. Ima i predprogram, i glavni program. Koji god izaberete, dođite li ranije ili kasnije nećete požaliti, ali budite dio toga. I vidimo se 4. lipnja.